Biograd Boat Show pod okriljem Ilirije DD ove godine obilježio je preko 2,5 desetljeća nautičkog događaja, koji nosi više od titule nautičkog sajma. To je mjesto susreta eminentnih proizvođača i trgovaca, zaljubljenika u plovidbu i strukovnih organizacija s izložbom brodova u moru te štatovima izlagača na gatovima na prostoru treće najveće marine u Hrvatskoj. Stoga i nije čudo da je hrvatski poduzetnik Pero Pavić sa sjedištem tvrtke u Njemačkoj predstavio svoj prvi izgrađeni model Aquitalia 78. Izuzetno sam iznenađen organizacijom svim, ja vidim budućnost. Ovo je izuzetno jedan kompaktan sajam, moglo bi se ovdje napraviti dobra priča. Aquitalia 78 stopa, to je jedan familijarni brod sa veoma niskim gazom. Zapreminski jedan brod, kad sebi ovako pretvorite u stan, da je to brod od 160 kvadrata. Mi smo bili na sajmu u Cannesu i onda smo dobili kao brod iznenađenja. I jednostavno smo svu tu staru svitu iznenadili. Tako nekako. Probudili. Renomirani hrvatski brodograditelj Monahus Yacht sa sjedištem u Hrvatskoj predstavio je Monahus 70 Fly i ISA 45, koje spajaju eleganciju, udobnost i performanse. Biograd Boat Show se razlikuje po tome, nekako je više domaćinski, evo da iskreno kažem tako, nema onih crvenih konopa, pa moraš proći kroz crveni konop, pa se registrirati, pa 300 čuda da bi došao do broda, pogleda, sazna cijenu ili nekako nešto više podataka o brodu. Što se nas tiče rezultata, recimo od prošle godine, to smo baš nedavno uspoređivali, i što se tiče posjete, ovaj sajam, prošle godine se pokazao bolji nego Miami u kojem smo bili 2019. godine, pardon, ne Miami nego Fort Lauderdale, to je znači najveći nautički sajam na svijetu.